Pozdrav, ja sam inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam BMW X5 s pređenih 209.000 km, proizveden 2014. godine. Vozilo dolazi opremljeno prednjim adaptivnim LED svjetlima, stražnim LED svjetlima, panoramom, stražnom kamerom te parkirnim senzorima. Karoserija vozila je u dobrom stanju, nisu vidljiva nigdje nikakva veća oštećenja. Također je vozilo cijelo provjereno uređajem za mjerenje debljine laka, što ću vam sada i pokazati. Sve do nekih 150-160 mikrona na ovom autu bi bio tvornički lak, sve preko 200 bi bilo da je vozilo lakirano. Unutrašnjost vozila je također u dobrom stanju, kožna je unutrašnjost, sjedala su podesiva po visini i imaju memoriju. Auto jako lijepo radi, jako se lijepo vozi, mjenjač uredno šalta, na instrument ploči nema znakova upozorenja, vozilo je provjereno i dijagnostičkim uređajem. Ima grijanje i hlađenje prednjih sjedala, navigaciju, dvozonsku automatsku klimu, modove vožnje, adaptivni je tempomat, F1 šaltanje. Vidite na ekranu kameru za rikverc. Panorama. Stražnja klupa odvojila naslonom za ruke, također u dobrom stanju i stražnja sjedala su i individualno preklopna. Električno otvaranje i zatvaranje GPK-a. Vozilo možete pronaći na Eostar platformi, zatražiti za njega probnu vožnju, došlo pogledati i probati u živo. Eostar jamstvo na ovo vozilo je 6 mjeseci. Lijepi pozdrav.